Dragi učenici, dobar vam dan i dobrodošli u video nastavu geografije. Moje ime je Marko Godinić, a naslov naše današnje nastavne jedinice je etnička, vjerska i jezična struktura stanovništva. Odgojno-obrazovni ishod koji bismo trebali ostvariti današnjom nastavnom jedinicom jest analizirati demografske strukture i to konkretno već spomenute nacionalnu, vjersku i jezičnu. Nadam se da ste spremni za rad i da možemo početi. Za ovaj nastavni sat bit će vam potrebna vaša bilježnica, olovka za pisanje, te ravnalo ili trokut, šestar i kutomjer za crtanje geometrijskih likova, odnosno dijagrama. Pozorno slušajte upute u prezentaciji, rješavajte zadatke koji se nalaze u njoj. Prema potrebi zaustavite video lekciju kada sami mislite da to treba ili kada ću vam to reći ja. Također, ukoliko nešto niste dobro čuli, razumjeli, možete video lekciju vratiti unatrag. Za početak bih vas zamolio da ovdje malo zastanete, te promislite i odgovorite na sljedeća dva pitanja. Dakle, što je i kako se često provodi popis stanovništva i što sve saznajemo iz njega? Eto, ako ste promislili, onda ste se sigurno prisjetili da je popis stanovništva temeljni statistički izvor za proučavanje stanovništva i njegovih obilježja. Provodi se u pravilu svakih 10 godina i iz njega saznajemo brojne podatke o stanovništvu, kao što su sami broj stanovnika na nekom području, spol i dob stanovništva, što ste obradili na prethodnoj nastavnoj jedinici, ali i brojna druga obilježja kao što su narodnost, materinski jezik, vjera, stupanj obrazovanja, gospodarska aktivnost, brojni različiti podaci o kućanstvima, okućnicama, te još mnoštvo drugih podataka koje nam uglavnom služi da bi država mogla kreirati svoju politiku, i to prvenstveno demografsku politiku, ali i kulturnu politiku, mirovinsku politiku, zdravstvenu politiku i sve drugo što proizlazi iz toga, odnosno u kojem smjeru bi se neko društvo trebalo razvijati. Sigurno vam je poznato da je posljednji popis stanovništva proveden u Hrvatskoj 2011. godine, pa iz toga proizlazi da će se sljedeći provesti 2021. godine, odnosno sudjelovat ćemo iduće godine u proljeće u tom popisu. Ukoliko vas zanima što sve sadrži jedna popisnica, isječak koje vidite ovdje s lijeve strane, možete posjetiti mrežne stranice Državnog zavoda za statistiku, te na ovdje dolje opisani način otvoriti popisne obrasce s prethodnog popisa i vidjeti točno što se sve popisuje. Dakle, kao što smo malo prije spomenuli, jedno od osnovnih obilježja svakog stanovnika jest njegova narodnost, odnosno izjašnjavanje pripadnosti nekom određenom narodu. Ona se najčešće stječe rođenjem. U svijetu danas postoji otprilike 2000 različitih naroda, ali od toga ih je samo 10%, odnosno oko 200 s više od milijun pripadnika, a tih 200 naroda čini više od 95% svjetskog stanovništva. Prema etničkoj ili nacionalnoj strukturi stanovništva razlikuju se etnički homogene i heterogene države. S obzirom da u stvarnosti u potpunosti homogena država ne postoji, jer bi to značilo da se sastoji samo od pripadnika jednog jedinog naroda, općenito se uzima, odnosno homogenom državom se smatra, ona država u kojoj broj dominirajućeg naroda, znači naroda s najviše pripadnika, iznosi najmanje 80%. S druge strane, heterogene države su one države
u kojoj u značajnoj mjeri postoji zastupljenost više različitih naroda, znači dva ili više, ali nijedan od njih nema udio veći od 80%. Kao primjer etnički homogene države možemo uzeti Hrvatsku. Na posljednjem popisu stanovništva 2011. godine Hrvatima se izjasnilo više od 90% stanovnika naše domovine. Na drugom mjestu prema broju pripadnika bili su Srbi sa nešto više od 4%, dok su svi ostali narodi zauzeli udio od nešto više od preko 5%. S druge strane, kao primjer etnički heterogene države možemo uzeti nama susjednu Bosnu i Hercegovinu. Tamo je posljednji popis proveden 2013. godine, a na njemu se najviše stanovnika, odnosno nešto malo preko 50%, izjasnilo kao Bošnjaci. Na drugom mjestu bili su Srbi sa nešto više od 30%, dok se Hrvati zauzeli udio od nešto više od 15%. Svi ostali narodi u Bosni i Hercegovini zauzimaju udio od 3,7%. Dakle, Bosna i Hercegovina je primjer tri modalne heterogene države, jer u njoj postoje tri različita naroda sa značajnijim udjelom stanovništva. Ovime dolazimo do prvog današnjeg zadatka za vas. Malo ćete zaustaviti ovu video lekciju, otvoriti mrežnu stranicu čiju poveznicu vidite na ekranu, a koja vam je navedena i u opisu ovog videa kada izađete iz prikaza na cijelom ekranu. Proanalizirajte podatke koji će vam se otvoriti na stranici, te u svoje bilježnice zapišite ponajmanje tri etnički homogene i heterogene države. Pokušajte to napraviti tako da u svakoj skupini budu države s različitih kontinenata. Nakon što izvršite zadatak, možete nastaviti dalje s video lekcijom. Ako ste uspješno riješili prethodni zadatak, onda su se na vašoj listi možda našle i neke od ovih država koje smo uzeli kao primjere. Samo da ponovimo. Dakle, etnički homogene države su one u kojima pripadnici jednog naroda čine udio od najmanje 80%, dok su etnički heterogene države one u kojima postoje najmanje dva naroda sa značajnijim brojem pripadnika, ali od kojih nijedan ne prelazi udio od 80%. Sljedeća struktura kojom ćemo se baviti je vjerska struktura stanovništva. Ona obuhvaća sastav stanovništva prema vjeroispovijesti. Vjerska struktura je vrlo važna za svaku državu jer određene vjere mogu imati veliki utjecaj na prirodno kretanje stanovništva ili na način života svojih pripadnika. Općenito se izdvaja šest velikih svjetskih religija. To su kršćanstvo, islam, hinduizam, budizam, zatim tradicionalna kineska vjerovanja, te židovstvo ili judaizam. Oni unutar sebe se dijele još na neke manje ogranke, pa se tako među kršćanima brojem pripadnika ističu katolici, pravoslavci i protestanti, među muslimanima su to suniti i šiiti, među hinduistima su glavne skupine višnuisti, šivisti i šaktisti, kod budista su to teravadisti i mahajanisti, a kod tradicionalnih kineskih vjerovanja taoisti i konfucijanisti. Valja također napomenuti da u svijetu postoji i velik broj nereligioznih ljudi, koji se među sobom dijele na ateiste i agnostike. Ateisti su osobe koje ne vjeruju u postojanje ikakvih božanstava, dok agnostici njihovo postojanje smatraju mogućim, ali isto tako smatraju da ga je nemoguće dokazati. Vaš zadatak vezan uz vjersku strukturu stanovništva je sljedeći. Na sljedećem slajdu pojavit će se tematska karta.
U tom trenutku video lekciju zaustavite, te pomoću te karte analizirajte i opišite rasprostranjenost dominantnih religija u pojedinim dijelovima svijeta. Dakle, ako ste izvršili prethodni zadatak, onda sada možemo zajednički proći kroz kartu kako biste i vi dobili potvrdu svoje analize. Iz karte je vidljivo da je dominantna religija u svijetu kršćanstvo. Kršćanstvo je dakle dominantno na prostoru obiju Amerika, većeg dijela Europe, odnosno gotovo svih europskih država, uključujući i Rusiju. Zatim su tu države Središnje Afrike, države Južne Afrike, Australija i Oceanija, te pojedine azijske države kao što su Filipini i Istočni Timor. Islam je dominantna religija na prostoru Orijenta, odnosno Sjeverne Afrike, Jugozapadne Azije, te država Središnje Azije, ali vidimo da je prisutan i na prostoru Jugoistočne Azije, te u nekim državama Južne Azije, kao što su Bangladeš i Pakistan. Također i tri europske države, a to su Bosna i Hercegovina, Albanija i Kosovo, imaju većinski opredijeljeno stanovništvo muslimansko. Hinduizam je religija dominantna samo u tri svjetske države, međutim ima velik broj pripadnika prvenstveno zbog Indije, a tu su još i Nepal te mala afrička otočna država Mauricius. Budizam je dominantna religija na prostoru jugoistočne Azije, odnosno preciznije Indokineskog poluotoka, zatim istočne Azije te Mongolije. U Kini je dominantna od religija njihovo tradicionalno vjerovanje taoizam, dok je judaizam prisutan samo u židovskoj državi Izraelu kao dominantna religija. Valja također napomenuti da ova karta ne prikazuje religijski neopredijeljeno stanovništvo, odnosno ateiste i agnostike, iako ima i država u kojima je većinsko stanovništvo takvo. To bi u Europi bile primjerice Češka i Estonija, a u Aziji Japan i Kina. Vaš sljedeći zadatak je tematsku kartu s prethodnog slajda usporediti s tablicom koju ćete vidjeti na sljedećem slajdu, te na temelju prikazanih podataka pokušajte zaključiti u kojoj državi živi najveći broj nereligioznih stanovnika. Dakle, ako ste proanalizirali podatke u tablici i malo ih usporedili s kartom na prethodnom slajdu, tada zapravo možemo vidjeti da ova tablica potvrđuje ono što smo vidjeli i na karti, a to je da je kršćanstvo najdominantnija svjetska religija. Vidimo da kršćana ima nešto malo manje od 2,4 milijarde od ukupnog stanovništva na zemlji, što je otprilike 30% stanovništva. Druga najdominantnija religija, što smo vidjeli i po karti, je islam. Znači, muslimana u svijetu ima negdje oko 1,9 milijardi. Treća najmnogoljudnija religija je hinduizam, ali već smo rekli prvenstveno zahvaljujući Indiji kao drugoj najmnogoljudnijoj državi svijeta, gdje većina stanovnika pripada upravo toj religiji. Budista imamo oko 500 milijuna u svijetu, ali gotovo svi smo, vidjeli smo to i na karti, nalaze na prostoru jugoistočne i istočne Azije. Od otprilike 15 milijuna židova u svijetu, 6,5 milijuna ih živi otprilike u Izraelu, nešto malo manje od toga i na prostoru Angloamerike. Od narodnih religija najviše stanovnika tim vjerovanjima pripada na prostoru Azije i to smo vidjeli u Kini, dok ne treba zanemariti ni broj ateista i agnostika u svijetu kojih je otprilike 1,2 milijarde. I sada, ako ste uspješno odgovorili na postavljeno pitanje na prethodnom slajdu, odgovor na pitanje koja država ima najveći broj nereligioznog stanovništva
sam po sebi se nameće Kina, jer vidimo da od 1,2 milijarda ateista, njih gotovo 900 milijuna se nalazi u regiji Azija i Pacifik, a Kina je jedina država s dovoljno stanovnika da možemo zaključiti da se većina nereligioznog stanovništva nalazi u njoj, s obzirom da smo i na onoj karti vidjeli da je najdominantnija religija u njoj taoizam, odnosno vjerovanje tradicionalno njihovo taoizam, a vidimo da je tih narodnih pripadnika narodnih religija ukupno u Aziji 381 milijun, znači tu treba uključiti još i konfucijaniste, ali i pripadnike drugim državama, tako da je Kina jedini logičan odgovor na ono pitanje. Ostaje nam sada još proanalizirati i vjersku strukturu Hrvatske, pa je vaš sljedeći zadatak ponovno zaustaviti video lekciju, proanalizirati vjersku strukturu stanovništva Hrvatske u tablici lijevo, te je zatim usporediti s etničkom strukturom Hrvatske, koju smo proanalizirali već ranije, te objasniti sličnosti i razlike između njih. Ako ste završili s analizom, možemo malo zajednički prokomentirati ono što se nameće kao nekakvi zaključci. Dakle, iz jedne i druge tablice vidimo da je uvjerljivo najveći broj Hrvata, odnosno katolika, što nas navodi na zaključak da se većina Hrvata izjašnjava kao katolici, ali ipak ne svi, odnosno razlika je otprilike 4%. U tablicama vidimo da se gotovo poklapa udio Srba i pravoslavaca, pa možemo to povezati i zaključiti da se srbijansko stanovništvo u Hrvatskoj većinom izjašnjava kao pripadnici pravoslavne vjere. Muslimana u Hrvatskoj ima negdje oko 1,5%, a oni se uglavnom povezuju s Bošnjacima, Albancima i još nekim drugim nacionalnim manjinama, tako da se i taj postotak otprilike poklapa. Ateista u Hrvatskoj ima nešto manje od 4%, a njih možemo, znači, ne možemo vezati samo uz jednu narodnost, već ih vjerojatno ima od pripadnika svakog naroda po nešto. Za kraj nam ostaje još i jezična struktura stanovništva, a ona obuhvaća sastav stanovništva prema materinskom jeziku. Ona je usko povezana s narodnosnom strukturom jer je jedno od obilježja gotovo svakog naroda i njegov materinski jezik. Na svijetu postoji velik broj jezika, ne zna se točan broj, ali procjene idu negdje od otprilike 7.000 pa sve do između 10 i 11.000, ali važno je napomenuti i da svake godine nestaje, odnosno prestaje se govoriti nekoliko desetaka jezika, jer izumiru narodi koji jedini govore tim jezicima, tako da se takvi jezici teško čuvaju i njihov broj se smanjuje iz godine u godinu. U ovoj tablici navedeni su jezici s najviše izvornih govornika. Vaš je sljedeći zadatak ponovno zaustaviti video lekciju, proanalizirati tablicu, odnosno pogledati koji jezici se nalaze u njoj, broj njihovih govornika, odnosno stanovnika kojima je taj jezik materinski, te zatim razvrstati te jezike u dvije skupine. Jezici bivših država koje su bile kolonijalne sile, te jezici mnogoljudnih naroda, odnosno naroda s velikim brojem stanovnika. Na kraju pokušajte iz svega toga izvući nekakve zaključke. Ako ste dobro razvrstali jezike iz prethodne tablice, tada bi se u skupini jezika bivših kolonijalnih sila trebali naći španjolski, engleski i portugalski jezik. Iz tog kolonijalnog razdoblja potiče još i podjela država na iberofonske i anglofonske, odnosno iberofonske bi bile one u kojima su službeni jezici španjolski ili portugalski, a anglofonske one u kojima je službeni jezik engleski.
Njima također možemo pridodati i frankofonske države, a taj se naziv odnosi na države u kojima je službeni jezik francuski. Iako njega nismo vidjeli među ovih 10 najvećih jezika, no Francuska je isto tako imala mnogo kolonija, pogotovo na prostoru Afrike, a u tim je državama dan danas francuski jedan od službenih jezika. S druge strane, jezici mnogoljudnih naroda su ovi preostali. Ako vam većina njih nije poznata, možete slobodno malo sami istražiti uz pomoć podataka na internetu gdje se govore primjerice mandarinski, hindski, bengalski, zapadni panđabi ili maratski jezik. Također, ono što možemo zaključiti iz prethodnih podataka je to da broj izvornih govornika jezika bivših kolonijalnih sila uvelike premašuje broj stanovnika u njihovim matičnim državama, što je naravno posljedica njihove kolonijalne prošlosti, odnosno to da su ti jezici ostali službeni i dan danas u tim državama koje su bile njihove bivše kolonije. S druge strane, broj izvornih govornika pojedinih jezika mnogoljudnih naroda često je manji od broja stanovnika ukupnog u njima, jer znači takvi narodi uglavnom imaju više različitih jezika kojima izvorno govori njihovo stanovništvo. Izvrsni primjeri za to su nam recimo jezici, odnosno stanovništvo ili narodi u Kini, Indiji i još nekim takvim državama. Ostalo nam je sada da još malo proanaliziramo jezičnu strukturu Hrvatske, pa vas stoga opet molim da malo zaustavite video lekciju, te proanalizirate jezičnu strukturu Hrvatske i usporedite ju s etničkom strukturom, te ponovno iz te analize izvedete neke zaključke. Eto, ako ste malo proanalizirali tablice, ono što se odmah nameće kao prvo upečatljivo jest da hrvatski jezik ima oko 5% viši udio od udjela Hrvata, što se kao zaključak nameće da mnogi stanovnici Hrvatske koji se ne izjašnjavaju kao Hrvati navode hrvatski kao svoj materinski jezik. To se poneprije vidi na primjeru Srba kojih vidimo ima nešto više od 4%, ali srpski kao svoj materinski jezik navodi tek njih nešto više od 1%. To možemo povezati i s velikom sličnošću tih jezika, što nije slučaj primjerice sa talijanskim, pa se udio Talijana i stanovnika s materinskim jezikom talijanskim gotovo poklapa. Ista je situacija sa albanskim jezikom, dok s bošnjačkim vidimo opet sličnu situaciju kao i sa srpskim. Kako biste utvrdili ono što ste danas naučili, za kraj imate u bilježnicu napraviti jedan zadatak, odnosno grafički ili tablično prikazati etničku, vjersku i jezičnu strukturu svoje županije, te ih usporediti s istovjetnim strukturama na razini Hrvatske, koje ste vidjeli u ovoj video lekciji, te isto tako zapišite zaključke koji proizlaze iz analize. Do ovih podataka možete doći pomoću ove poveznice i na opisani način. Sretno u rješavanju! Ovime smo došli do kraja današnje video lekcije, te vas lijepo pozdravljam do sljedećeg puta.